Božo Kevo, rođen 1971. godine, dragovoljac Domovinskog rata i hrvatski ratni vojni invalid. Kao pripadnik 3. gardijske brigade od 1991. do 1995. godine aktivno sudjeluje na ratištima u zapadnoj i istočnoj Slavoniji, Posavini i u Zadarskom zaleđu. Jedno vrijeme bio je zapovjednik desetine, nakon toga zapovjednik satnije i zapovjednik 3. pješačke bojne. Kao zapovjednik desetine ranjen je u mjesecu svibnju 1992. godine, a u invalidsku mirovinu sa 40% odlazi 1995. godine. Za svoje iskazano domoljublje i požrtvovnost u Domovinskom ratu dodijeljen mu je čin satnika, te je nagrađen spomenicom Domovinskog rata i spomenicom Domovinske zahvalnosti. Dugogodišnji je aktivni član udruge HVIDRA Slavonski Brod, te svojim angažmanom i radom promiče vrijednosti i očuvanje Domovinskog rata, pomažući poboljšanju rada udruge i svih njezinih članova. Kako bi zahvalili za izniman doprinos u Domovinskom ratu i obrani suvereniteta Republike Hrvatske, promicanju istine, dugogodišnje nesebično zalaganje i pomoć u mirnodopskom vremenu na dobrobit građana i grada Slavonskog Broda dodjeljuje se javno priznanje Štit Berislavića.